Lovac h4, recimo je primjer kako bi se možda bijele pokušao obraniti, da vidimo. Kralj h6, kralj h3, lovac c7. I sada vidimo kako ovaj lovac, kao što sam napomenuo, je napadačka figura. On je izuzetno napadačka figura i u mnogim varijacijama on preko e7 sklizne do g5 i zatim napada po znači duž ove linije što sam pokazao f4, e3, d2, c1 i čak i daje šah u ovoj situaciji. I to će biti prikaz jedna varijacija, mislim kasnije, gdje on strašno, strašno kontrolira sve te dijagonale. I sad bi morala biti žrtva kraljice da bi se spasio. Bijele, to je izgubljena situacija. Vidimo da ovaj skakač je van igre, ovaj top je van igre. I oni u nijednoj varijaciji ne igraju ulogu uopće. I to je ono što je bitno. Kad se računaju varijacije, znati koje su figure važne kad računamo, koje nisu važne, kako jedna varijacija prelazi u drugu i kako u njoj najvećim dijelom sudjeluju iste figure. No međutim, nakon g3, nakon što je bijeli uzeo na a8, Kasparov igra skakač h5. Mi smo lijepo vidjeli da ovaj pijun ne smije biti uzet. Znači, taj pijun je siguran. Nakon skakač h5, možemo vidjeti na primjer samo šta se dogodi, šta je bijeli recimo očekivao jedući ovoga topa. On je možda očekivao da će Kasparov jednostavno jesti i nakon recimo top jede f2, jesti topa na skakača na a8 i kako će crni imati dvije figure za topa i pijuna i kako je situacija podjednaka. No međutim, Kasparov je sigurno težio puno težoj, puno taktički nabijenijoj borbi i sigurno je bio inspirirao ovaj dan upustiti se u te taktičke vode i on je odigrao skakač h5. Znači, ni u jednom slučaju pijun na g3 ne smije biti uzet. Pa onda možemo unaprijediti položaj naših figura, dok je ovaj skakač na a8 sigurno najgora figura na cijeloj ploči. Pošto ne smije biti pijun uzet, kralj h1, možemo vidjeti recimo šta bi se dogodilo ako h iz g3. Evo, sad ćemo. F iz g3, lovac, skakač, top f2 i sada dama. Dolazi u napad u velikom stilu. Ako možete vidjeti, evo, Fritz kaže mat u 11 poteza, ovisno šta je bilo. Jednostavno, napad je prevelik. Prijeti mat na h1, to je prva stvar. Znači, mora bi se vratiti top, znači, ali onda opet lovac postaje izuzetno napadačka figura, lovac h6. Znači, lovac h6. I ono što sam vam pričao, lovac ne samo da napada sad topa na c1, on prijeti praktički šakom, opet bi se morao dati top, ono, nevjerojatno koji završetak partije bi to bio. To je jedna od varijacija. Druga varijacija je recimo nakon g3 da bijele odluči jesti pijuna na a7 kako bi se maknuo iz borbe. Ali sad možemo vidjeti da dama h4 opet djeluje. Znači, isti potezi u drugim varijacijama opet su jednako dobri. Nakon h3 dolazi nevjerojatna žrtva na h3 i vidimo da crni može priuštiti žrtve figura. Tu žrtvu je topa, tu žrtvu je bjelopojca. Baš zbog ogromne aktivnosti njegovih figura. Ako pogledamo, lovac tuče u svoga pijuna, kraljica ne pomaže ništa tuče, top je na praznoj liniji na kojoj se ništa da se događa. Lovac je van igre i skakač je van igre praktički. Crni može priuštiti bilo kakve poteze kojim još jača aktivnost svojih figura. Znači dama, ovako bi to izgledala, prekrasna varijacija, mislim forsirana sve.
opet taj lovac dolazi na ovu dijagonalu. Jednostavno, ovo sam htio pokazati kako ovaj lovac zapravo jedna izvrsna i obrambena figura i napadačka. Kroz mnoge, mnoge varijacije se pokazuje korisnim. Zato malo idemo u ove dublje varijacije, jer ovakva igra bi izgubila smisla samo kad bi se prošle osnovni potezi, kad bi se ne bi pokazalo šta je sve Kasparov morao da računa, kakve sve varijacije da bi dobio. I to nije sve. Recimo da se odluči da razmišlja, dobro pojeo sam topa, idem se vratno skakač C7, opet dolazi kraljica H4, opet iste stvari pale. Znači, to je nevjerojatno. No međutim, nakon kralj H1, Kasparov odlučuje jesti lovca. Ali, nakon top H2 dolazi skakač G3. Opet jedan izvanredan potez. Zašto ovaj skakač ne smije biti po jedan? Recimo, pogledajmo. Skakač, pion jede skakača, F jede, lovac D3. Zašto recimo, naravno ne, kralj top na F1, jer dolazi kraljica H4. To smo se već naučili gdje kraljica puca po kojoj liniji i koje. To bi znači mat sljedeći potez. Međutim, nakon kralj G1 jednostavno ne može se obraniti bijeli od ovoga napada. Zato, znači rekli smo, ne smije biti pojeden ovaj skakač, zato kralj G1. Međutim, sada jede kraljica. Tek sada, koliko je taj skakač dugo tu stojao, ne radeći ništa. I sad se pitamo, koja je razlika, zašto Kasparov nije pojeo tog skakača, pa pojeo lovca prije i sada? Ako možemo provjeriti, jedina razlika koja je da je ovaj skakač u onoj varijaciji bio na F6. I to je glavna razlika. Aktivnost ovog skakača preko H5 je ogromna. Znači, dva poteza je Kasparov uštedio znajući da mu ne smije biti pojedeni ni pijuni ni skakač. Jednostavno, prekrasno razumijevanje i prekrasno računanje varijacija. Nakon lovac C4, naravno, ne želi dati bijeli svoga lovca. Vidjeli smo kako bijelopoljac od crnoga je sudjelovao u jednoj varijaciji, prekrasno polje bio. Znači, iz istog razloga ne da bijeli svoga bijelopoljca. No, međutim, recimo da, šta ako se dogodi da sada, recimo, zašto ne smije jesti ovoga skakača? Evo, možemo pogledati jednu situaciju. Znači, kraljica se vraća i možemo vidjeti kako figure bijeloga, crnoga su savršeno koordinirane. Kraljica opet se vraća na svoje staro mjesto, možda mu tu pomogne i opet lovac. Nevjerojatno, top se možda vrati pa potpomogne trećeći mat. Mislim, spasa nema. I sada malo na kraju šlag, na kraju kako bismo rekli, nakon A6, dama D3, znači skakač ne smije biti jedan praktički, to smo objasnili zašto. Dama A7, veže topa, B5, AXB5, lovac XB5. I sad možemo vidjeti jedan prekrasan potez Kasparova, evo ja ću vam prepustiti, pauzirajte video, pokušajte ga naći, koji potez je Kasparov odigrao da je pike predao. Evo, ako niste našli, to je skakač H1, prekrasan potez, pike je primjer, tu je pike predao, ali tu je, mora jesti to skakača, nakon što jede dama, jede
topa i jednostavno igrati protiv ovako Kaspara, ovako raspoloženog sa figurom manje nemoguće i zato je nakon skakačka i antike predao. Znači, jedna nevjerojatna zbilja igra gdje su se pokazale kako varijacije prelaze jedna od drugu sa izvanrednom lakoćom, ako se zna šta radi. I Kasparov je sigurno tada bio na vrhuncu svoje karijere i ovo je jedan od njegovih spomenika. I svaka mu čast. Sviđa mi se njegov stil igre, zato je, on je bio jedan od razloga zašto sam počeo proučavati Kings Indian, Kraljevu Indiku. I nadam se da ću vam prezentirati još neki video, od njega sigurno ima hrpa videa protiv Topalova u Weekend Zoo, to isto moram pokazati vam. Jasno, fantastičan igrač i to bi bilo sve od mene za danas. Hvala vam na gledanju i nadam se da se vidimo još par puta na YouTube-u. Ugodan ostatak dana. Vidimo.